Večeras vam preporučamo novo izdanje najčitanije knjige na svijetu, Biblije. I to džepnu Bibliju i Novi i Stari Zavjet. Dugo očekivana takozvana džepna Biblija donosi najbolji ujedno i ažurirani hrvatski prijevod Biblije, što znači da je Stari Zavjet uzet iz takozvane Zagrebačke Biblije, a Novi je Zavjet prijevod Bonaventure Dude i Jerka Fučaka. Taj tekst koriste i hrvatske liturgijske knjige, lekcionari, evanđelistari i obrednici koje je odobrila Hrvatska biskupska konferencija. Na kraju su doneseni uvodi i napomene uz Stari kao i uz Novi Zavjet. Džepna Biblija namijenjena je svima koji Božju riječ žele nositi sa sobom, u džepu i u torbi, kako bi je što češće čitali i proučavali.